Hvaljen Isuse Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno. U božićnom smo vremenu i dalje razmišljamo, još uvijek i u srcu nosimo, a vjerujem da ćemo to činiti tijekom cijele godine, to maleno djetešce koje je za nas došlo na svijet, u tim skromnim uvjetima, u toj betlehemskoj štalici. I nekako, razmišljajući o Betlehemu i tom rođenju, put nas je u tim promišljanjima odveo do udruge Betlehem. S nama će biti oni ove večeri, o njima ćemo razgovarati, o njihovim projektima, o njihovom radu, o njihovoj molitvi i svemu onome što čine upravo za te najmanje, za one koji nisu dovoljno zaštićeni i kojima je potrebna i molitva i ljubav svih nas. Večeras je s nama Alberta Vrdoljak, predsjednica udruge Betlehem Zagreb. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Uvijek je hvaljen Isus i Marija. Još bolje vas našla. Možemo se za početak malo prisjetiti kako je krenula u rad, odnosno kako se oformila udruga Betlehem i kako je došlo do toga da zapravo nosi ovo ime Betlehem. Pa, kao što znamo, Betlehem je bilo mjesto u kojem se rodio naš spasitelj. To maleno djetešce je došlo tu na svijet koje je spasenje svijetu donijelo. Pa je naš utemeljitelj udruge, pater Marko Glogović, imao poticaj da upravo našu udrugu nazove Betlehem. Malo je poznato da je svaka udruga u Hrvatskoj djeluje za sebe, tako da je pravno tijelo svaka za sebe, svaki grad, a imamo ih trenutno 13 u Hrvatskoj. U Zagrebu sam ja predsjednica udruge. Imamo dvije kuće za smještaj potrebitih. Jedna kuća je za mame i bebe, za odbačene žene i djecu koja su možda bila u opasnosti od pobačaja, tako da ih u našoj betlehemskoj kući smještamo i dajemo im toplinu i dom. Druga kuća je sigurna kuća, popularno je tako zovu, a ja volim zvati sklonište. Evo, sklonište mi je nekako puno ljepša i toplija riječ, jer skloništa diljem Hrvatske, ima ih 20-ak svega. Jedna od tih je, evo, jedna katolička udruga pružila pomoć ženama i djeci žrtvama nasilja. Dakle, naša kuća također daje jednu toplinu, nemamo prestroga pravila, želimo pružiti utočište i pomoć i psihološku i svaku drugu i djeci i majkama žrtvama nasilja u obitelji. Spomenuli ste 13 udruga u 13 različitih gradova, dakle nekako po cijeloj Hrvatskoj se to proširilo od 2008. Je li tako? Tako je, da. Od 2008. godine i tako su nicale udruge. Nemaju sve kuće za smještaj. U Hrvatskoj imamo 7 kuća za smještaj. Karlovac je naravno prvi. Zagreb je zatim za njim. Imamo kuću u Varaždinu i ostale udruge uglavnom bave se i humanitarnim radom i pomažu samohranim roditeljima, obiteljima sa više djece kojima je pomoć potrebna. Također bih napomenula da imamo grobnice za nerođene. Dosta je to znano. A sada i, evo, pokušavamo i dovesti to u red sa dvije različite strane, jel, pravno. I želimo da taj ukop nerođene djece dobije jedan crkvenu potvrdu
pa smo se evo obratili našoj nadbiskupiji i evo iščekujemo njihovu odluku koja će onda ići znači u sve župe diljem Hrvatske, tako da će svi znati svećenici kako u tim slučajevima treba voditi takve sprovode. To je ovako dosta teška i osjetljiva tema i svakako je teško u tome sudjelovati. Na koji način vi tu pomažete? Evo, rekli ste da se trudite da riješite i ove pravne probleme koji se pri tome pojavljuju, a tu možemo spomenuti i suradnju, odnosno ponekad i nesuradnju određenih bolnica pri davanju tijela. Da, pri davanju tijela. Da, tu je baš dolazi do određenih problema. Doista je neobično da kod zubara možete dobiti svoj zub koji ste izvadili, da u bolnici možete dobiti svoje žučne kamence, ali kad zatražite tijelo svojeg nerođenog djeteta koje ste spontanim pobačajem izgubili, jer to je ipak tragičan događaj za obitelj i obitelj je potrebita i vremena žalovanja i mjesta gdje će moći to svoje dijete zapaliti svijeću, pomoliti se. To je baš potrebno čovjeku. Mi smo se osvjedočili kroz godine djelovanja i ukapanja nerođene djece da je to baš jako potrebno. Evo, i to davanje imena i ta jedna obiteljska. Jer na koncu konca Gospodin nama daje život, dah života od samoga začeća. I to dijete negdje čeka svoje roditelje na drugome svijetu i trebaju se upoznati od samog starta. Neke bolnice nisu baš oduševljene sa našim djelovanjem i nekad jako teško dobijemo dozvolu. U Zagrebu je to iznimno teško. Naš taj čitav projekt unutar naše udruge Betlehem Zagreb vodi Ljubica Oršić, koja je sama imala spontane pobačaje i onda iz te svoje rane i boli jako dobro zna utješiti te roditelje i bude im onako i podrška i zbilja. Evo, mi mjesečno imamo u Zagrebu ukope na mjesečnoj bazi. Evo, sad sam prošli tjedan u četvrtak imali smo ukop 4 nerođene dječice. I to je baš koliko je i potresno, toliko je i lijepo. Evo, da ta tijela, da to dijelo milosrđa mrtvoga pokopati, da evo i ta djeca imaju pravo na to. Spomenuli ste još jedno mjesto u kojem je to sada moguće, a to je Velika Gorica. Da, kupili smo u Velikoj Gorici mjesto. To ćemo jednom drugom prilikom. Imamo neke zanimljivosti vezano za tu grobnicu. To je puno veća grobnica jer evo već nam je u Zagrebu smo ukopali 211 djece. Onda smo razmišljali kako bi dalje i onda smo u Velikoj Gorici kupili grobnicu, 2 grobna mjesta i budemo vas izvijestili o zanimljivostima vezano za tu grobnicu. U svakom slučaju svima onima kojima je potrebna takva vrsta pomoći, vi ste tu i sve informacije se mogu dobiti od vas i svaka pomoć. Što se tiče sigurnih kuća, odnosno skloništa koje ste spomenuli, kako ona žive? Koliko je zapravo, evo rekli ste, svaki grad je zapravo za sebe, onaj koji ima samo sklonište, vi se nekako među sobom, što na volonterskoj bazi, što nekako drugačije snalazite, kako to funkcionira s obzirom na one neke druge možda organizacije ili druge kuće? Pa evo, mislim, ne znam koliko su ljudi upoznati, ali udruga Betlehem se financira isključivo iz donacija građana. Dakle, mali građana, nisu to nikakve velike firme, već ljudi koji evo, od svojih
nekakvih mjesečnih dohodaka od dvoje 10-20 eura i to stiže naš račun i mi s time baratamo i pomažemo ljudima koliko god možemo. Evo, naša sigurna kuća ili sklonište je jedna od 20-ak u Hrvatskoj i ponosni smo na to da smo to sve uspjeli tako otvoriti i dobili smo čak i licencu. Ono što je naš plan da ipak u neko određeno vrijeme sad sa tom licencom uđemo i u sustav. To jest da sa ministarstvom sklopimo ugovor i da radimo na principu kako rade i ostale sigurne kuće u Hrvatskoj. Za sada, evo, i dalje se pomažemo iz donacija i pomažemo koliko god možemo. Važno je znati, javnost bi trebala znati da u sigurnu kuću ili sklonište majka i žrtva nasilja i dijete može doći isključivo po prijavi policiji. I onda policija i Zavod za socijalnu skrb onda komuniciraju našu kuću i onda tim putem sa svom dokumentacijom onda se smještaju kod nas na smještaj. Evo, to je jedan put jer ljudi često misle da mogu nazvati i doći, jel, to je ipak osjetljivije područje djelovanja. Što se tiče smještaja za majke i djecu, kakva je tu situacija? Imamo li nekih novih prostora koji možda čekaju ili se planiraju otvoriti? Pa uvijek je potreba velika. Naše su kuće uvijek dupkom pune. Ja mogu reći koliko god da mi je teško. Dvije kuće su to veliki obim posla. Radim sve sama. Uz pomoć naravno svog upravnog odbora, ali ono, ja sam jedina zaposlena i toliko je moj posao prekrasan. Ja svaki dan ljubim puno dječice, znači imamo bebe, imamo sad ovih koji su propuzali, čak smo radili jednu utrku naših puzajućih beba u kući. Tako da je zbilja onako jedna vesela i radosna atmosfera. Ono što je meni jako važno je da radimo s njima, s obzirom da smo katolička udruga, da evo jednostavno taj neki dodir ljubavi Božje se kod njih događa. Evo, meni je to najveća radost. Mi imamo mame, jedno 5-6 mama nam ide svaki dan na svetu misu sa djecom. Meni je to evo prekrasno i to je pravi razlog zbog kojeg ovo radim, što radim. Da, tu je dakle i evangelizacija na djelu. Kroz godine kad se ovako osvrnete i sve ono kako je bilo kad ste se uključili i neki vaši početci i ovi danas, što biste rekli? Bilo je to sigurno i uspona i padova i kušnji i prepreka. Kako biste opisali sve te godine? Pa, bilo je uspona i padova. Važna je vjera, a ja vjerujem u svaku od njih. Ja vjerujem pa i kad padnu i kad možda izađu pa imaju neke padove životne. Ja i dalje vjerujem u njih i vjerujem da će sve biti dobro jer Bog sve okreće na dobro onima koji ga ljube. Kako izgleda veza, postoji li, održava li se veza s majkama koje napuste kuću? Ah, to ste baš mene pitali. Naime, ja sa svima njima održavam bliski kontakt jer to je nemoguće živjeti taj posao, to ne mogu nazvati poslom, to je nešto što živite, jer one znaju da se ja dajem do kraja i da je ono moje srce s njima i uvijek smo u kontaktu. I kumstvima smo povezani i kad god im je potreba i mogu se javiti našoj udruzi i meni osobno, naravno, i šta god treba, tu smo na raspolaganju.
Imamo mame koje su otišle prije nekoliko godina, pa svejedno dođu i po donaciju i družna druženje. Imamo mame koje su otišle pa dođu volontirati, pomoć šta treba. Tako da je to baš lijepo. Kako se najčešće raspliču te priče koje su u početku teške i problematične? Zbog toga su i, nažalost, zbog takvih teških problema su i dospjele u ovu kuću i udrugu Betlehem. Pa to je tako individualno i to je tako... Svaka priča je za sebe, doista. Ima tako teških priča i situacija da mislite da ne možete podnijeti tu količinu boli. Ali nekako uvijek gledamo u to svjetlo i nekako prepoznam što im je potrebno. Nekome je možda potrebna autoškola, nekome je možda potrebno školovanje, nekome je potreba neki zalet u nekom drugom smjeru i upravo to nekako ja to po intuiciji prepoznajem i nekako stanu na svoje noge. Jave se one i naknado i budu u potrebi i fali novaca možda i tako dalje, ali ipak dobiju jedan dobar temelj za život dalje. Evo. I tu neku sigurnost možda koje u svojim obiteljima nisu imale ili od svojih partnera, dobiju to u Betlehemu. Da. Pa zato i postojimo. Što možemo svi zajedno učiniti? Možda ne samo u podršci prema udruzi Betlehem, nego u podršci i činjenju nečeg drugačijeg da bismo promijenili, da bismo omogućili svi zajedno da bude što manje ovakvih situacija gdje neko mora napustiti svoj dom, gdje netko iz razno raznih nesuglasica ili nerazumijevanja zapravo dolazi u onda neku nepoznatu sredinu gdje mora započimati život iz početka. Možda čak i mi kao vjernici koji uvijek mislimo da znamo i postupamo ispravno. Pa ja mislim da u svakom slučaju uvijek treba ohrabriti majku da odabere život. To kao vjernici smo dužni i svejedno bih opet to naglasila, jer često se naši ljudi, katolici, vjernici ne žele umiješati i ne žele se nametnuti. Ali kad je pitanje života i smrti djeteta, tu nema kompromisa. I svakako pozivam da uvijek ponude, ako već oni ne mogu, da daju moj broj, da pokažu udrugu Betlehem, udrugu Hrvatska za život, gdje mogu dobiti svu potrebnu pomoć i ohrabrenje da se to dijete rodi. I možda je to baš prava prilika da ta mama promijeni svoj život i da krene nekim boljim i svjetlijim putem. Jel? Tako da svakako bih ohrabrila vjernike da ne zatvaraju oči, da postoje udruge koje pomažu i da uvijek evo ponude takvu opciju. Ako ne mogu sami, tu je podrška koja će to sigurno, ako ništa drugo, pokušati izgurati na pravi tako put. Mi smo ovdje spomenuli evo nekoliko vaših projekata na kojima konstantno i uporno radite i za koje molite. I osim molitvene podrške koja je potrebna i vašoj udruzi, tu je i ona financijska, pa evo tko god će moći i tko gleda, ko će biti u prilici, može i na taj način pomoći. Što je ono što se još događa, što biste još naglasili, ono što, gdje bi se još možda ljudi mogli uključiti? Evo, spominjete i otvaranje novih kuća i možda još neke druge projekte. Gdje biste još možda bili potrebni volontera ili neke slične pomoći? Imamo jako puno projekata, stalno neke ideje dolaze, nadahnuća. Spomenula bih Prozor života, dakle mjesto na koje
na koje majka može ostaviti svoje dijete. To je onaj zadnji korak. To su za one majke koje ne vide nikakvog izlaza i koje bi možda učinile i čedomorstvo, da mogu ostaviti svoje dijete na nekom mjestu bez nekakvih pravnih posljedica. Evo, mi sad za sada još uvijek ispitujemo mogućnosti u Hrvatskoj, jer takvi prozori života postoje u Poljskoj, postoje u Švedskoj, u Njemačkoj, postoje u Americi. Nama je na srcu da to, taj prozor života otvorimo i u Zagrebu. Mi smo čak razgovarali sa časnama pohoda Marijina, Korpus Domini, svima poznati, sa župnikom. Svi su se složili i svi su za tu ideju zagrijani. Također, naš prijatelj udruge Jure se ponudio, on ima firmu koja bi te radove učinila na tom zidu samostana, gdje bi se napravio taj prozor života, gdje bi majka mogla ostaviti svoje dijete. To mora biti u nekakvim uvjetima, mora biti grijano, mora biti da se upali alarm, da časne odmah mogu reagirati i onda bi dijete išlo u sustav Zavoda za socijalnu skrb ili kod nas na smještaj. Sve zavisi u budućnosti kako bi to izgledalo. Evo, mi za sad ispitujemo te pravne mogućnosti, ali silna nam je želja da to ostvarimo. Evo, molite za nas. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru i doista želimo vam obilje Božjeg blagoslova u svemu što radite. Hvala i vama. Hvala vam na pozornosti, dragi gledatelji. Slijedi pregled dana. Ostanite i nakon toga uz vaš Laudato TV. U galeriji Kurija pri muzeju Prigorje u Sesvetama održava se izložba akademskog umjetnika Krune Bošnjaka. Naziv izložbe je U ime Isusovo za Alojzija Stepinca. Posjetitelji mogu vidjeti prikaze lika Isusa Krista kroz izričaje njegove muke i smrti. Većina slika nastale su u vremenu pandemije i potresa, a posvećen je upravo blaženom kardinalu Stepincu. Pa je on meni, u meni kao potreba da u sklopu svog dijela i poslanja, baš u tim trenucima kad su svi ljudi jako potreseni, prestrašeni i tako dalje, ohrabrio u meni bijaše dosta snage da ta poetika živi i da se borim za taj, tu duhovnu dimenziju koja traži da ohrabrujem sve okolo sebe, da ohrabrujem život i življenje i duhovnost. I onda sam te crteže tako skoncentrirano u tom poetskom poslanju duhovnih vrijednosti koje zrače ljepotom, snagom, ohrabrenjem crtao svaki dan i posvetio Alojziju Stepincu. Tri glavne teme izložbenih radova su Raspeće bez križa, Nošenje križa i Pijeta. A naš sugovornik pojasnio nam je kako je sve to nastalo. To je crtanje sa pastelom, sa olovkom, sa ugljenom, sa korekturom, temperama i tako, i fiksiranjem sa lakovima, onim prozirnim, i tako da se to zadrži što sam tu predstavio. To je tehnologija, to nije problem nikakav veliki, posebno jer se ja služim vrlo jednostavno olovkom, drvenim ugljenom, pastelom, tamnim, a uglavnom nisam išao u kolorističke, nego isključivo u crtačku dramu, ali predstaviti i nježnost kroz tu prekrasnu, mirnu, tihu komunikaciju, taktilnost, ljubav. Iako ova likovna djela prikazuju Isusovu smrt i kraj ovozemaljskog života,
na određeni način teške i tužne teme. Umjetnik ima drugačiji pogled na ovo. Ja ništa u tome nisam davao da sliči na ilustraciju smrti, nego da sliči na poeziju, na duhovnost, na radost, na pobjedu, na ushićenje, na ljepotu. Tako da nije smisao meni bio da ja sad prikazujem dramatiziran u smislu jednog ekspresionizma, pa da se tu sad vidi ta bol u smislu smrti. Ne. Tu je bol postojala, da pretvorila se u život, u radost, jer na koncu konca Kristovo poslanje je ljubav i bol stopljena u duhovnost, u ljepotu, u pobjedu. Ova djela traže od publike komunikaciju, ne da bi ostala tužna, nego da prepozna duhovno. Ona ne treba nikakve čavle u smislu čavala, nego u smislu da isto su čavli negdje, a ovo duh, duša, ljepota, radost, to je to. A to sam posvetio Alojziju Stepincu, koji je svoj cijeli život bio pojam s nama svima, sa, inače sa Kristovim poslanjem i sa svojim narodom u najtežim vremenima kad se krv prolijeva, boriš se za život. Za galeriju Kurija velika je čast da jedan ovakav umjetnik upravo ovdje izlaže svoja djela. Posjetitelji mogu vidjeti jednog od najjačih kipara živućih u Hrvatskoj. Nažalost, u današnje vrijeme umjetnici i kipari ne rade toliko ozbiljno i odgovorno kao jedna stara generacija koja je na odlasku, a jedan naš Kruno, on je zapravo taj dio, ta jedinka koja može dati uzorit pregled i poticaj i pravac umjetnicima kako treba raditi, kako treba biti odgovoran i kako treba biti u svakom pogledu odgovoran pred javnošću, pred Bogom, pred ljudima i usmjeriti mladu generaciju kipara koji su na neki način dezorijentirani. To je zapravo Božji dar, sreća, da smo uspjeli dobiti Krunu, da smo ga nagovorili i da je pristao izlagati, jer on je sad u visokim godinama, dakle, on je vrh hrvatske umjetnosti kiparstva. Takvi nam ljudi trebaju i on je uzor za mlade. Čini se pomalo nelogičnim da se izložba pasijske tematike može razgledati u božićnom vremenu. Ali povijest spasenja počinje upravo u Betlehemskoj noći. Sve to neka nas potakne na razmišljanje i ljubav prema Isusu. Ocijaj neba, advent u Lužnici, događaje koji su organizirale sestre milosrdnice uz pomoć dobrotvora kroz adventsko i božićno vrijeme, a želja je bila ponuditi lijepo, inspirativno i zabavno mjesto na kojem se može susresti pravi smisao i duh blagdana. Nakon što je proteklog ljeta park stradao u nevremenu, sestre nisu ni pomišljale na ovo. Međutim, 3 tjedna pred advenat pojavila nam se jedna draga gospođa Ana sa svojim suprugom iz Švedske i ponudila nam je, ako želimo, da nam ukrasi park sa brojnim lampicama. Mi smo odmah odbile tu ponudu i rekli, ma ne pada nam na pamet, imamo toliko posla, uređivanja i nemamo novaca za takav projekt. Međutim, ta draga gospođa rekla je, nije važno, vi meni samo dajte mogućnost da ja ukrasim vaš park, a sve drugo ćemo mi rješavati. Jasno, mi koje smo upravo o takvom nečem godinama sanjale, bile smo oduševljene, dale smo se na posao, uređivanje staza, žbunja, grmova, oblikovanje, formiranje staza, svega što se moglo urediti da što ljepše izgleda. I doista, nakon što je gospođa zajedno sa svojim suprugom i još jednom gospođom, u roku 7 dana čitav park, ja bih rekla, obukla u svjetlo, to je nastao prekrasan perivoj sa takvim divnim čarolijama svjetla,
takve ljepote koje ljudi kažu da to nigdje još nisu vidjeli. Posebno zanimljivo bilo je najmlađima, odnosno djeci. Djeca uživaju i djeca imaju ovdje besplatan ulaz, jer je evo upravo ti božićni dani su dani darivanja i radosti. Pa to je prekrasno čuti djecu kako cikću od radosti po parku. Tako da smo evo učinili sve da doista bude jedan posebni doživljaj. Uz šetnju u parku mi nudimo našim dragim posjetiteljima i kuhano vino, domaći lužnički čaj, sestrica sad u zadnje vrijeme i peče neke kolačiće, a ljudi ovdje mogu kupiti i naše domaće proizvode. A ove godine naš mladi kuhar si je dao truda i napravio je i ljutu ponudu. I mi sestre smo ga malo i provocirale u smislu neće tebi to nitko kupiti. Međutim, kad smo krenuli u prodaju, on je gotovo sve prodao, a mi svoje slatke ponude baš nismo tako uspjele. Pa evo, ima i tu nečeg lijepog da i u životu treba prihvatiti i slatko i ljuto. I kad je to jedan dobar omjer, onda je to jedan zdrav život. Među posjetiteljima bile su čak tri generacije obitelji Špeljak iz Slovenije koji su lužnicu posjetili na preporuku obiteljske prijateljice iz Hrvatske. Imamo jednu molitvenu zajednicu, isto tamo u Bizeljskom, a u toj zajednici je jedna gospođa iz, zapravo tu iz Hrvatske, iz Kraljevca na Sutli, Ivanka jedna. I onda ona dođe k nama, mi k njoj, i onda je ona tu bila, mislim da jedno koliko tjedan dana, nešto tako, i rekla nemojte propustiti da si to mjesto treba pogledati. Zapravo mi smo odmah to slušali i došli, baš smo oduševljeni time što smo vidjeli. Časna sestra baš je bila iščrpna, toliko toga je rekla nam sada o tome, tako da i tim putem zahvaljujem da je toliko stvari nam iznijela, tako da smo opet za nešto bogatiji i radujemo se tome što su sve učinile, kako je taj Božji put, znači čudesan, kako ih vodi, znači zapravo bez novca, a molitva je ta koja pokreće sve, ne? Za ovaj događaj vrata dvorca su otvorena posjetiteljima. Uoči blagdana Svete Lucije održan je i program pod nazivom Dvorac pod svijećama. Također slavila se misa polnoćka, održan je božićni sajam te različiti koncerti. Organizirali smo i svake večeri mogućnost razgleda dvorca. Obično kažem sestri koja prima ljude na recepciji da se složi grupa. Teško je za svakog pojedinca odati. Dvorac je veliki. Bez sat vremena ne može se razgledati dvorac. Tako sam zamolila sestru da ljude uglavnom prikupi u manje grupice, pa nekad ja i dvije i tri grupe provedem. Svako večer to činimo u 17:30 sati, 17:30 započinjemo vođenje. Onda ako je neko još brzo došao, još se priključi nama. Ako ne, onda se formira druga grupa i čim ovu završim, ja ponovno krenem. I rekla sam, ponekad znaju neke obitelji doći kao neko večer zadnji, 5 minuta, joj sestro, možemo li pogledati? Ajde, idemo mi šetati po dvorcu i tako. Posljedice strašnog nevremena još su vidljive i danas, a za povratak na staro treba će još puno sredstava i vremena. To je bilo zaista strašno nevreme. Kažu i najstariji žitelji ovoga kraja da je to nezapamćena oluja, da tako nešto nije se desilo. Ta strašna oluja poharala je, 95% je uništila park. Dignula nam je 300 metara kvadratni bakrenog krova, izbacila dolje. Uništila nam je sunčanu elektranu koja se nalazila na tom krovu.
čak i veliki i 100 godina i 200 godina stari hrastovi padali su i oštećivali druga stabla. Dakle, to nije bilo za ne pogledat prestrašno kako je to izgledalo. Kako je istaknuto, sestre su nastojale 2/3 staza osposobiti da posjetitelji mogu prolaziti, a uskoro slijedi rušenje i obrezivanje oštećenih stabala. Čišćenje čitavog parka, uspostava staza, saniranje površina koje više ne liče na park nego na razrovane njive. Evo, u tom pravcu će se raditi. Nama je preko 300 stabala porušeno u toj oluji. Nešto se pokušalo unovčiti, ali veliki dio je zapravo bio toliko oštećen i slomljen da niste mogli dobiti nekakvi pošteni komad od jednoga hrasta. Ako ste u blizini Lužnice, požurite i posjetite ovo mjesto kako biste mogli uživati u istinskoj ljepoti Božića. Hrvatski Caritas u suradnji s nadbiskupijskim i biskupijskim Caritasima od početka rata na području Bliskog Istoka provodi humanitarnu akciju pomoći stradalom stanovništvu Svete Zemlje. Caritas Jeruzalem kao sestrinska organizacija suočava se svakodnevno s ljudskim tragedijama koje pogađaju civilno stanovništvo i djeluje karitativno osiguravajući hranu, vodu i odjeću koliko god je to moguće zbog sukoba koji ne jenjava. O situaciji u Svetoj Zemlji, ali i kako pomoći stradalima, razgovarali smo s ravnateljem Hrvatskog Caritasa, fra Tomislavom Glavnikom. Za koji dan će biti 3 mjeseca od kako je počeo rat na Bliskom Istoku. Svakako puno puta smo i sami rekli da nas to obuzima velikom tugom i razočaranjem da evo i danas, 21. stoljeća, da se ratovi vode. Mi ne možemo ulaziti u te odnose i to nije za nas niti bitno kao za Caritas, nego evo želimo pomoći ljudima koji se konkretno nalaze u potrebi, bilo da su ostali bez krova nad glavom, da spavaju na ulici, da nemaju hrane, da nemaju vode, da nemaju energenata. I onda evo cijela Caritasova obitelj u cijelom svijetu je nekako svoje snage upregnula da bismo uspjeli prikupljati financijska sredstva i dostaviti ih u Svetu Zemlju, posebno u Caritas Jeruzalem koji brine o ljudima koji su u potrebi, bilo da su u području Gaze, na području Palestine, Izraela, odnosno zapadne obale. Evo tako smo fokusirani u ovim zadnjim tjednima. Prije nove godine Hrvatski Caritas je uplatio 50.000 eura, a to su darovi naših ljudi dobre volje iz domovine, ali i svijeta, koji su išli preko kanala Hrvatskog Caritasa. Koristim i priliku da i vašim gledateljima prenesem želju da se i oni uključe, jer sredstva nisu dostatna. Volio bih da su veća, i to ovdje otvoreno govorim, gledajmo čovjeka u potrebi, tako da svi oni koji žele donirati mogu uplatiti preko računa Hrvatskog Caritasa, a račun se može naći na našoj mrežnoj web stranici caritas.hr ili pak preko pozivnog donacijskog telefona koji glasi 060 90 10. Evo, sve to što prikupimo bit će dostavljeno Caritas Jeruzalemu. Mi se držimo pozitivnih zakona Republike Hrvatske koji kažu da svaka humanitarna akcija može trajati 3 mjeseca. Mi smo sad već polako na izmaku toga, ali ako je ugroza, neprilika, nevolja takva da traje, akcija će se nastaviti uz dozvolu nadležnog gradskog ureda, dakako mi ćemo nastaviti jer i sami ste spomenuli rat ne jenjava. Možda u nekim segmentima kao da opada intenzitet, ali ne znamo što nam budućnost donosi, ali treba reći da civili koji su pogođeni, oni su pogođeni sada trajno. Došlo je stvarno do velikih tragedija, do velikog broja ljudi koji su stradali, posebno djece, i to je ono možda najgore u svemu tome, da će trebati jako puno raditi na pomirenju. A s druge strane, vašim bi gledateljima poručio da se nastojimo kloniti svakog aktivizma i to pledirati bilo za jednu ili za drugu stranu zaračenu u ovom ratu, jer svaki aktivizam na jedan način uvijek je isprepleten ideologijom, a ideologija je uvijek van zdravog razuma, a u ovim trenucima potreban je zdrav razum, prvenstveno za pomoći onima koji su nastradali i da razum prevlada da dođe do nužnog i pravednog mira koliko je god to moguće.
Teroristički napad Hamasa 7. listopada prošle godine iznjedrio je 1200 žrtava civila. Odgovor Izraela na taj napad iznjedrio je preko 20.000 mrtvih, od toga 7.000 djece. To su enormne brojke i tako da opće govoriti o tim brojkama to je zastrašujuće. Ali evo, rekao bi, teška su to iskušenja za cijeli ljudski rod. Nadamo se da neće eskalirati na cijelu regiju, jer vidimo da je cijeli svijet kao u nekakvoj promjeni. Pitamo se i sami što iza toga stoje. Najgore bi bilo kad bi stajao neki interes, ali evo, zato ljudi mali, ljudi dobre volje, mogu dvije stvari učiniti. Moliti za mir i vjerujemo u snagu molitve, a s druge strane pomoći onima koji u ovom trenutku ne mogu pomoć od nikoga primiti, nego opet od malih ljudi. Zato i velim, evo, i angažman crkve, posebno katoličke, svugdje u svijetu, a evo i sada i na Bliskom istoku je to, pokazati blizinu, prepoznati čovjeka, njegovu potrebu, bez obzira kojoj vjeri on pripada, a treba reći da 98% ljudi kojima ćemo i ovim situacijama pomoći, to su bilo Židovi, bilo Palestinci, Arapi, a jedan svega mali segment su Palestinci, Arapi, kršćani. Zato evo, pozivam sve, budite široke ruke, dajte od sebe što god možete, jer ljudi su u potrebi. Prikupljena novčana sredstva namijenjena su za kupovinu hrane, vode, pokrivača i šatora. Ravnatelj fra Tomislav posebno je naglasio pomoć potrebnu za područje zapadne obale. Zapadna obala, to je prostor, da tako velimo, nama malo prezentniji oko grada Betlehema. Tamo ljudi su sada u okruženju, zatvoreni su, ne mogu komunicirati s ostatkom zemlje, ne mogu ići prema dijelu izraelskom, tamo gdje rade. To znači ne mogu zarađivati, ne mogu prehranjivati svoje obitelji, imate starije, imate bolesne koji nemaju socijalno osiguranje ili zdravstveno osiguranje, tako da sve što si žele priskrbiti treba se platiti. Zato evo, sad treba ljudima pomoći prvenstveno da prežive, jer evo, stvarno oni sada i troše i svoje zalihe, hodočasnika nema, kad govorimo isto o Betlehemu i o tim mjestima i selima, tako da nikakvog prihoda nema, raditi ne mogu jer nemaju gdje, tako da su stvarno egzistencijalno pritisnuti, a s druge strane čuli smo da su kršćani se počeli ponovno iseljavati iz sve te zemlje. To za nas kršćane ovdje u Hrvatskoj je alarmantna situacija, zato sveta zemlja bez kršćana i za nas više nije u takvom obliču sveta zemlja. I opet se vraćamo na onu staru našu temu kojom govorimo da su kršćani danas najprogonjenija vjerska skupina. 360 milijuna kršćana danas u svijetu živi na ovaj ili onaj način pritisnuto. To je evo možda i nama prilika da s jedne strane cijenimo slobodu u kojoj živimo, ali s druge strane i odgovornost da trebamo pomoći svoje braći i sestrama koji su u teškoći. Hrvatski Caritas poziva: pomozimo bližnjima u potrebi. U ozračju Božića, kojeg u Hrvatskoj provodimo u miru, naše misli neka budu s onima koji trpe u Isusovoj domovini.